Kninska tvrđava ima posebnu simboliku. Kako će u Dalmaciji primiti tu odluku da više ne bude glavni domaćin proslave Oluje? Što vi mislite? Pa ja se nadam da neće biti takve odluke. Knin je jedino nekakvo moralno, nekakvo logično i svrhovito rješenje za proslavu onoga što zovemo Olujom 95. Tu je ostvarena najveća pobjeda Hrvatske vojske u Domovinskom ratu, veličanstvena pobjeda. I s druge strane, formalno, a i stvarno je zaustavljena okupacija, četverogodišnja okupacija jednog velikog dijela Hrvatske i stradanja velikog broja Hrvatica, Hrvata, ali svih drugih građana Republike Hrvatske na tom prostoru. S druge strane, Knin je jedan poseban grad, uvažavan i cijenim svaki kutak Lijepe naše, ali Knin je jedna od prestolnica Hrvatske države, jedno sjedište kraljeva i biskupa hrvatskih, i Knin je mjesto gdje se je dogodila u stvari pobuna i gdje je ona na najkvalitetniji način zaustavljena i anulirana. Bilo kakvo rješenje koje bi micalo središnju proslavu Oluje iz Knina bi bilo nešto što bi bilo jako, jako loše prihvaćeno. Ja vjerujem od većine Hrvata i Hrvatica u ovoj državi.